do neba. Mladi Karl Fredriksen imao je veliki san. Želio je da bude poput svog idola, slavnog istraživača Charlesa Manca, koji je uspio da u cepelinu odleti do Južne Amerike. Međutim, Karl nije bio jedini. Eli je osnovala klub obožavalaca za istraživače i zalepila je u svoju knjigu avantura fotografije svih mjesta koje je želela da poseti. Kada su se upoznali, Karl joj je obećao da će jednog dana zajedno otići do rajskih vodopada. Obećaj mi da ćeš nas odvesti tamo. Zakuni se, rekla mu je. Karl i Eli postali su veliki prijatelji. Odrasli su zajedno i venčali se. Oboje su radili u zološkom vrtu. Karl je prodavao balone, a Eli se brinula o životinjama. Bili su tako srećni. Godine su prolazile, a Eli je preminula. Karl je bio veoma star i živeo je sam. Eli mu je mnogo nedostajala, a u kući koju su delili sve je ostalo baš onako kako je bilo dok su živeli zajedno. Međutim, svet oko Karla brzo se menjao. Kuće u komšiluku su nestajale i umjesto njih nicale su ogromne zgrade. Kada su investitori tražili od Karla da im proda svoju kuću, on je to odbio. Te prostorije bile su pune uspomena i stoga su mu bile i su više važne. Kuc, kuc! Jednog dana dečak je pokucao na Karlova vrata. Zovem se Rasel i istraživač sam divljine, predstavio se. Da li vam je možda danas potrebna pomoć, gospodine? Ne, odgovorio je Karl, jer nije želeo da ga iko uznemirava. Ali Rasel je bio uporan. Pokušavao je da zasluži poseban beđ za pomoć starijima. Zato je Karl istog trena smislio misiju za njega. Tražio mu je da pronađe šljuku, pticu koja mu je jela cveće iz bašte. Ta ptica nije zapravo postojala, bio je to samo trik kako bi se riješio dečaka. Mislim da joj je gnezdo nekih dva bloka odavde. Rasel je zagrizao mamac i odjurio da pronađe pticu. Odio vamo, šljuko, šljukice! Karl je imao bitnije stvari na umu. Želeli su da ga primoraju da napusti svoju kuću i ode u starački dom. Ali to se neće desiti. Imao je drugačije planove. Da ostvari Elin san i poseti rajske vodopade. Smislio je i kako će to uraditi. Vezao je ogromnu gomilu balona za dimnjak i ostatak posla prepustio vetru. Kuća se vinula u nebo, sve više i više. Zbogom svima, nasmejao se dok je uzletao. Međutim, Karl nije znao da je raselo ostao na tremu. Molim vas, pustite me unutra, preklinjao je dečak. Karl je planirao da Rasela pošalje kući, ali ih je iznenadila velika oluja. Svim silama su se borili protiv vremenske nepogode, a kada se razvedrilo, otkrili su da su se izgubili. Gde su se nalazili? Kada su se oblaci razišli i sunce je ponovo zasjelo. Karl nije mogao da veruje svojim očima. Obrili su se u Južnoj Americi. Uspeli su, rajski vodopadi bili su pod njima. Kuća je i dalje lebdela u vazduhu i morali su da je privežu za sebe baštinskim crevom kako je ne bi izgubili. Videli su neverovatna mesta. Dok su koračali prema vodopadima, Rasel je primijetio ogromnu raznobojnu pticu, pa ju je poveo sa sobom i dao joj ime Kevin. Međutim, najneverovatniji susret bio je sa Dagom, psom koji je umeo da govori pomoću ogrlice. Gazda mi je napravio ovu ogrlicu, objasnio je ljudima. Dag je ispričao kako ga je njegov čopor poslao na posebnu misiju da pronađe redku pticu. Da, tako je. Kevina. Molim te, budi moj zarobljenik, preklinjao je pticu. Međutim, bilo je kasno za to. Već su se uveliko sprijateljili. Sljedećeg dana Kevin se popeo na krov Karlove kuće i dozivao svoje mladunce. Da, da, Kevin je bio žensko i morao je da se vrati svojim mališanima. Čim je ptica odletela, pojavio se Dagov čopor. Alfa, predvodnik, ljutito je zarežao. Dag je dozvolio da zarobljenik pobegne. Sada će to morati da objasne gospodaru čopora. Ne samo Dag, već i ljudi koji su bili sa njim. Karl se pobunio. Prešao je predugačak put kako bi stigao do rajskih vodopada da bi sad skrenuo strase. Međutim, nije bilo svrhe raspravljati se s tim psima i bio je prinuđen da ih sledi. Kada je otkrio kojim je bio gospodar, nije mogao da poveruje. Bio je to slavni istraživač Charles Mance. Bio je već veoma star, ali njegov cepelin stajao je spreman za poletanje. Ispričao im je kako je oduvek bio opsednu s tom rijetkom pticom i čitavog života je maštao o tome da je uhvati. Zato je i poslao čopor da je pronađe. Manc je bio nemilosrdan, a kada je začuo kreštanje, lice mu se još više smračilo. Kevin je stajao na krovu kuće. Rasel i Karl nisu mogli da dozvole Mancu da ga uhvati i svi su zajedno pobegli. Međutim, stari istraživač bio je vrstan u pilotiranju cepelinom, a kada ih je sustigao, otkrio im je svoju pravu zlu narav. Manc je bio nemilosrdan. Odvukao je Karlovu pažnju i zarobio Kevina. Rasel je bio očajan i uznemiren, jer Karl ni na koji način nije pokušao da pomogne ptici. Starcu je bilo iskreno žao Kevina, ali njegov cilj od uvek je bio da stigne do rajskih vodopada. Sada je njegov san bio na dohvat ruke. Ispunio je obećanje. Uspeo je. Karl je prelistavao Elinu knjigu avantura snežnim osmehom na licu. Koliko je samo dragih uspomena tamo bilo kada je došao do posljednje stranice otkrio je da je elis godinama dodavala njihove fotografije možda nikada nije vidjela vodopade ali je sa njime podijelila veću avanturu zajednički život ali hej kakva je to buka rasel koji je i dalje bio veoma ljutna karla privezao se za gomilu balona i koristio je duvalicu za lišće kako bi poleteo čvrsto je odlučio da sam pronađe kevina Karl nije mogao da ga pusti samog i krenuo je za njim. Prošli su ga žmarci od uzbuđenja. Ovo će biti njegova nova avantura. Stigao je do Cepelina i suočio se sa Mancom. Dag, Raseli i Kevin, bežeći od ostalih pasa, završili su u Karlovoj kući. Pokušavajući da zarobi Kevina, Manc je bušio balone pomoću kojih je kuća letela. Međutim, Karl je uvideo šta se dešavalo dok je Manc prilazio kući. Karl se sa vrha cepelina trudio da namami Kevina čokoladom, koju je ptica obožavala. Kevin je skočio ka Karlu, povivši dečaka i psa sa sobom. Bili su bezbedni. A šta se dogodilo sa kućom? Bila je zauvek izgubljena visoko na nebu, a manci je propao kroz oblake. To je samo kuća, rekao je Karl raselu smešeći se. Naši junaci uživali su u srećnom kraju, Karl je doživeo novu pustolovinu. Kevin se vratio svojim malim paperjastim raznobojnim ptićima. Dag je pronašao novog gospodara, a Russell je dobio svoju značku koju je više nego zaslužio.